Tijekom kolovoza 1990. u Kninu i okolici, lokalni Srbi potaknuti velikosrpskom retorikom vladajućih struktura iz Beograda postavljaju barikade i blokiraju prometnice koje spajaju jug Hrvatske sa sjeverom. Uz to miniraju željeznice te progone hrvatski živalj. Ubrzo izbija otvorena oružana pobuna Srba u Hrvatskoj, a njihovi predstavnici dijelove hrvatskog teritorija najprije proglašavaju autonomnom pokrajinom. 1. ožujka 1991. oružanim sukobom između hrvatske policije i srpskih pobunjenika u Pakracu započinje Domovinski rat. Već 31. svibnja 1991. donose odluku o formiranju paradržave, takozvane Republike Srpske Krajine, koja nikada ni od koga nije bila međunarodno priznata. A zatim se i sva vojna sila Jugoslavenske narodne armije pod kontrolom Beograda stavlja na stranu pobunjenika. Hrvatska se razoružava, a naoružanje odlazi za Beograd. 18. travnja 1991. Hrvatski sabor, kao odgovor na svakodnevne provokacije, donosi odluku o formiranju profesionalne oružane formacije Zbora narodne garde. Hrvati koji su dotad bili primorani služiti u Jugoslavenskoj narodnoj armiji masovno pristupaju Zengama. Iste godine, u lipnju, službeno je osnovana i postrojba HOZ, kojoj se priključuje veliki broj dragovoljaca iz cijele zemlje te povratnici iz dijaspore. U tim mračnim počecima ugroze, rijetko tko je vjerovao u budućnost hrvatskog opstanka. Svi koji osjete zov domovine lete na front, pa se tako samostalni vod Čavoglave službeno osniva 17. rujna 1991. godine. Grupu čine mladi muškarci koji su se, osjetivši potrebu braniti domovinu, odlučili dragovoljno suprotstaviti agresoru i braniti svoju rodnu grudu. Oni koriste ambleme postrojbe HOS i po uzoru na tu postrojbu nastaje grb. Njihova hrabrost i odlučnost bili su jedini štit pred nadmoćnim neprijateljem. Među njima je i 25-godišnji Marko Perković. Marko Perković rođen je 27. listopada 1966. godine u Čavoglavama. U njegovim službenim dokumentima datum rođenja stoji 1. siječnja 67. godine. U prošlosti, osobito u ruralnim krajevima, bilo je uobičajeno da se djeca rođena krajem godine u službene dokumente upisuju s počecima sljedeće kalendarske godine. Završio je srednju ugostiteljsku školu. Do početka rata radio je kao konobar u kafiću u rodnoj kući kipara Ivana Meštrovića u Otavicama, kraj Čavoglava. U doba početka sukoba Hrvatska je bila vrlo slabo naoružana. Pripadnici samostalnog voda Čavoglave odlaze u Unešić, te od 113. šibenske brigade Zbora narodne garde dobivaju nešto oružja. Prije nego će im naoružanje biti podijeljeno, Marko Perković dobiva zadatak preuzeti nove prognanike i odvesti ih vozilom u Split na sigurno područje. Nije bio prisutan u tom trenutku kada su se dijelile nove puške. Kada se vratio, između ostalih bila je i jedna stara, vrlo teška i nezgrapna američka puška iz Drugog svjetskog rata, koju nitko nije htio. Teška i nezgrapna puška Thompson dopala je Marka Perkovića. Uz Marka Perkovića bilo je još 5 pripadnika postrojbe koji su se zvali Marko. Kako bi se mogli lakše međusobno raspoznavati, počeli su jedni drugima davati nadimke po oružju koje su dobili. Nadimak Thompson, ne samo da ga je kasnije proslavio i da je taj nadimak postao dio njegovog identiteta, nego postoji dio ljudi koji i ne zna njegovo pravo ime. Nadimak je postao i ostao njegov zaštitni znak. Sredinom listopada 1991. samostalni vod Čavoglave pridružuje se 114. brigadi HV-a, prvoj pričuvnoj brigadi u Hrvatskoj, s kojom drže položaje od Moseća do vrha Svilaje. Ova prva crta obrane spriječila je prodor neprijateljskih snaga prema Splitu. Marko Perković Thompson nastavio je svoj ratni put, ali usput krenuo i s glazbenim angažmanom. U zamahu velikosrpske agresije izbacuje pjesmu
Bojna Čavoglave, snimljenu sa svojim suborcima koji su još uvijek nedovoljno obučeni i nedovoljno organizirani vojnici. Pjesmu u eteru pušta Radio Split. Žestok zvuk i moćna poruka agresoru odigrala je veliku ulogu u podizanju morala hrvatskih branitelja i svih Hrvata izloženih oružanoj agresiji. Nakon toga Thompson pjeva na humanitarnim koncertima diljem Hrvatske, podižući moral vojnicima i narodu, ali istovremeno skupljajući novac za obitelji poginulih suboraca. Legendarni zapovjednik 114. brigade Škorpioni, brigadir Ante Čatlak, na svečanom ustroju proglašava pjesmu Bojna Čavoglave himnom brigade. Gledam ove moje junake s kojima sam već preko 7 mjeseci prešla svilaju, čepipuće, topolo. Ima jedna pjesma, Thompsonova pjesma, to je naša himna, naše brigade, a mi ćemo tamo iditi, iako je to možda vojna tajna, ali za nas se zna da smo tamo i da smo tamo i prisutni. Thompson je na poseban način uveličao ustrojavanje brojnih brigada, uključujući i 158. Splitsku na stadionu Poljud. Godine 1994. snimio je pjesmu Anica Kninska kraljica, kroz koju je poslao jasnu poruku da će Hrvati obraniti svoj Knin. Tijekom vojno-redarstvene operacije Oluja 95. hrvatski branitelji su doista i oslobodili Knin. U slobodni grad koračaju pjevajući upravo ovu pjesmu. A tamo, rekao bi hrvatski novinarski veteran, ludnica od radosti pobjednika. Ostvareni su snovi hrvatskih vitezova. Vod Čavoglave drži ranije spomenute položaje Moseća i Svilaje, uz izmjene nekoliko brigadi, uključujući slavnu 3. imotsku bojnu 4. gardijske brigade HVA. Imotska bojna ide, ono što je važno, na Drniško ratište, čuveno Čavoglave. Da. Evo, tu smo bili 2 mjeseca i evo, to je tada situacija kada smo, evo, susreli se i Markom Perkovićem Thompsonom, koji je danas poznat. Pa je, Marko i ta ekipa su bile predodati nama, konkretno to je mojoj satniji, gdje sam bio do zapadnje satnije. Njih je bilo, ne znam, sad točno 15-20, oni su bili smješteni u školama i mi smo bili na toj poziciji osiguranje napredovanja neprijatelja s pravca Drniša, vamo da ne idu dalje. Marko je bio stvarno dobar vojnik, mislim, odličan vojnik kao i svi oni, apsolutno nikakvih problema, niti je bilo, moglo biti problema, izvršavaju svoje zadaće stvarno odgovorno i sve najbolje kao vojniku mogu reći o njemu, definitivno. I tako sve do jeseni 1992. godine, kada ulazi u sastav 142. Drniške brigade HVA. Ondje sudjeluju u svim ključnim oslobađajućim operacijama, uključujući i one završne, poput operacija Ljeto 95, Oluja i Maestral. Thompson je bio dio izvidničko-diverzantskog voda 142. brigade, gdje je njegovo iskustvo i hrabrost bilo od neprocjenjive vrijednosti. U to vrijeme brigadu vodi pukovnik Željko Nakić. Nakon pobjedničke operacije Oluja, u Drnišu je organiziran svečani mimohod postrojbi, koje su sudjelovale u oslobađanju hrvatskog teritorija. Među svim tim vojnicima, kao pripadnik 142. brigade, ponosno korača i Marko Perković Thompson. Ja sam kao pripadnik Hrvatske vojske, točnije 142. brigade, dakle bio u Kninu na današnji dan. Kako je bio osjećaj? Kao hrvatski vojnik ući u Knin, tada u to vrijeme biti dio povijesti koja je bila u to vrijeme, dakle u stvaranje Hrvatske države. Danas prisjećati na to je nešto što je na ponos svakome čovjeku, a posebno onima koji su sudjelovali. Nakon Domovinskog rata, Thompson je kroz svoju glazbu nastavio čuvati sjećanje na dane ponosa i slave. Njegovi koncerti postali su najposjećeniji u slobodnoj Hrvatskoj, a albumi koje je izdao najprodavaniji. Anice,
Thompson i danas uveličava obljetnice brojnih brigadi. Legendarni general Rahim Ademi, prilikom posjete jednom Thompsonovom koncertu, izjavio je da je braniteljima na prvoj crti bojišnice pjesma Boj na Čavoglave značila koliko i cijela jedna brigada. Koliko može pjesma u ratu podići moral, iskreno? Jedna pjesma, prava pjesma može dići moral kao jedna brigada. I tako je Thompson u tijeku rata je digao moral našim borcima na prvoj crti, posebno ona njegova pjesma o Čavoglavima, nešto visi u Čavoglavima. Tako da je u tijeku Domovinskog rata Thompson sa njegovim pjesmama digao je moral borcima na prvoj liniju i dao im je volju za odbranu svoje domovine i za oslobođenje svakog pedlja hrvatske zemlje. Thompsonovo ime našlo se i u digitalnom registru hrvatskih branitelja Domovinskog rata, kojeg je 2013. godine javno objavio tadašnji ministar hrvatskih branitelja Fred Matić u vrijeme SDP-ove vlasti. Kako je tada izjavio, na ponos i čast svih hrvatskih branitelja. To je najčasniji popis koji se u ovoj državi može objaviti i svi koji se na njemu nađu biti će izrazito ponosni. Thompson danas pjeva pjesme o univerzalnim vrijednostima koje nadilaze svakodnevnu politiku i ostaju trajne za buduće generacije. Pjeva ono što ih živi, ljubav prema svojoj domovini, vjernost prema Bogu i poštovanje obitelji. To su vrijednosti koje pojedini nikada neće razumjeti, a za takve i slobodna Hrvatska predstavlja najveću kaznu. Marko Perković Thompson i njegovi suborci, vođeni srcem i čistom ljubavi prema domovini, bez ambicija za visokim činovima ili privilegijama, junački su stali na prvu crtu bojišnice tijekom Domovinskog rata. Thompson je pjesmom koja je nastala spontano postao simbol onih desetaka tisuća samozatajnih bezimenih branitelja, koji su kao mladići hrabro branili svoje domove. Danas ga napadaju oni koji su na repetiranje prvog pištolja pobjegli u Brisel. No, istina je jasna. Oni koji su branili Hrvatsku ostaju vječni heroji, dok oni koji su bježali nemaju pravo suditi. Povijest, ali i mladi naraštaji, pamtit će tko je na prvoj crti osiguravao uživanje slobode, a tko nije.